Nakon sastanka SDA, HDZ i SNSD, dogovorili smo strašan roštilj čim otopli. Nakon sastanka nacionalne trojke, SDA, HDZ i SNSD su dogovorili neke jako bitne stvari za dalje funkcionisanje vlasti. Zadovoljstvo sve trojice nakon sastanka možda će kreirati klimu u našoj zemlji koja će konačno pokrenuti stvari na bolje. Imali smo jedan ozbiljan razgovor, dogovorili smo neke prve okvirne datume daljeg rada. Ono što je Bakr predložio, stavljeno na momentalnom strane sve trojice, ponude da organizujem jedan dobar roštilj kod njega na Poljanama, čim još malo otopli, što je super inicijativa. Vjerujem da će sve tri strane pronaći ugodno mjesto koje će biti u interesu sva tri predstavnika naroda uz adekvatan pristup, roštilju i mjesto u hladu. Rekao je Milorad Dodik. Dragan Čović je dao konkretan prijedlog kako postaviti stvari prije finalnih dogovora. Ja sam im predložio, obzirom da je Mostar već toplije za nekih 10 stupnjeva, da napravimo probni sastanak kod mene u vrtu. Tu ćemo napraviti dobre pripreme i temelj, kako bi definitivno odredili ko će gdje sjediti, šta ko jede i pije, te da se niti jedan predstavnik naroda ne osjeća majoriziranim. Mi moramo aktivno raditi na jednakosti, te omogućiti jednaka prava svima, bilo da je u pitanju predsjednik zemlje ili pozicija stolice na Drneku. Svi moraju imati jednaka prava. Ističe Čović. Danas do 17 sati bi se trebao znati konačan ishod. Da li će probni roštilj biti održan do kraja ovog mjeseca u Mostaru? Svi se nadamo da će se lideri tri najjače stranke u našoj zemlji konačno zajedno dogovoriti oko bitnih stvari.